Ja sam Ana, inače sam iz Iloka. U Zagreb sam se doselila prije otprilike 11 godina kad sam zapravo započela sa studiranjem. Studirala sam komparativnu književnost i muzeologiju i upravljanje baštinom na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i od 2015. sam zaposlena u nakladničkoj kući Fraktura kao producentica Festivala svjetske književnosti i voditeljica projekata. Festival svjetske književnosti održava se u Zagrebu i unazad 4 godine i u Splitu. Traje 7 dana i na njemu sudjeluje više od 100 pisaca i pisateljica, umjetnika, glazbenika i književnih kritičara iz cijeloga svijeta. Nisam umrežena, odnosno ne poznajem dovoljno ljudi iz područja projektnog menadžmenta, barem ne u onolikoj mjeri koliko bih htjela. Međutim, kroz cijeli ovaj proces Project Management Awardsa sam upoznala jako puno ljudi i s nekoliko njih sam još uvijek u kontaktu. Bilo je zanimljivo zapravo vidjeti kako oni rješavaju svoje probleme, na koji način oni vode projekte, koje su njihove metodologije, koje alate i tehnike koriste i usporediti to eventualno s onim što koristimo mi u kulturi. Naša branša je dosta specifična, pa je onda s tim recimo puno manje je razvijena ta svijest o pravilnom vođenju projekata u kulturi nego recimo software developmentu. Moj jedini savjet bio bi zapravo da čim više istraže područje, da puno čitaju, da se povezuju s ljudima koji su u sličnim ili čak i različitim industrijama, da čuju druga iskustva, druge savjete ljudi koji su možda iskusniji od njih i svakako da čim više prakticiraju sve moguće alati i tehnike koje postoje i da jednostavno budu ustrajani u tome da postanu što bolji voditelji projekata i da projekt koji oni vodi bude najuspješniji mogući.